Uh, Ivane, možda ukratko, samo da ti ljudi dožive, onda će početi odgovarati na pitanja, uh, možda, uh, zašto si ušao u politiku? Ko sam, šta sam? Uh, ajde. Ovaj, ajde. Uh, ajde. Ja sam Ivan Vidović, uh, hvala svima što ste nam došli na live, što ćete postavljati pitanja. Uh, Ivan Vidović, 31 godina, suprug, otac dvoje djece, sin, uh, radnik, zaposlenik u IT firmi, uh, magistar ekonomije, ekonomska politika, regionalni razvitak, uh, smjer, uh, sam diplomirao. Uh, Inače se bavim još puno nekih drugih aktivnosti, ne znam gdje ću sa sobom pokušavam seklomirati. Predsjednik, NK, predsjednik Pre, NK umaga. Predsjednik sam NK umaga. Imaš firmu Eko selo. E-Selo. E-Selo. E-Selo, Danas e smijemo i reklamirati. A, a evo i volontiram odnosno na neki svoj slobodni način se odlučio uključiti u politiku. Zašto? Pitao si zašto? Zato što nisam ja sam tu priču pričao par puta, pa možda će neki kratko čuti, sam, ali može. u kratko ćemo, uh, nisam u jednom određenom trenu više mogao uh, doma sjediti mirno, uh, nisam više mm -hmm. mogao gledati filmove, gledati TV, gubiti vrijeme, dok se u državi koju, koju smatram svojom, koju volim, događaju neke određene stvari, jednostavno sam osjećao odgovornost i obvezu uključiti se u politiku, uh, priključiti se mostu, i hvala Marinu evo ovim putem ponovo što je na neki način on i odabrao mene da ja budem recimo taj, založio se za mene i, i prepoznao je u meni mladog čovjeka koji ide punim srcem u ovo i, i zbog toga mi je izuzetno drago. Baš sam jučer napisao, ako se sjećaš na večer sam samo rekao nešto tipa sad sam i izaboravio, ali nešto hvalati što hvala ti što si doprinio tome da budem mogućnosti uopće sudjelovati ovako nećemo jer je ovo stvarno jedna lijepa stvar tako da um, nadam se samo da ćemo, da ćemo na kraju izaći kao pobjednici ali, ali u svakom slučaju imamo tu čast i privilegiju uopće sudjelovati ovako nećemo i u, u nekoj borbi za Hrvatsku kako je mi vidimo kako je vidi po meni 90% Hrvata bi se složilo sa većinom naših stavova kada bi sada sjeli, kada bi pričali tako da imamo tu čast predstaviti to što ljudi žele. Kaže sveti Augustin, ako te dobri Bog ne nađe u času smrti kao pobjednika, neka te nađe kao onoga koji se borio. Pa evo mi sigurno ćemo svoj život proživjeti tako, dakle u borbi za dobro, za sve ono što vrijedi. E, hvala svima što ste se priključili, što ste tu. E, Hvala vam na vašim blagoslovima, na svemu dobrome. Evo ja sad listam. Kaže Čurković, koja je vaša kampanja, za što se zalažete, čime to planirate ostvariti? Ja naravno sad ne mogu objasniti koja je naša kampanja jer bi trebao sat vremena pričati, ali zato imate svaki dan, ali svaki dan, naša videa, naše istupe, našu stranicu na tvoj strani. Prva smo stranka koja je izašla sa kompletnim programom stanogradnje za mlade, demografskim politikama, potpune demografske politike, ne neke kozmetičke naravi, mijenjanje poreznog sustava, otvoreno tržište, dakle, reforma cijelog obrazovnog sustava, referendum, e-peticija, e-građani, potpuna uključivost građana u donošenje odluka i o tome detaljno imate račlambu na našem webu, pa onda pogledajte. A ono što je najvažnije, želimo Hrvatsku sačuvati kao azu slobode, ne želimo da Hrvatska bude kolonija elita, nekih globalista, ne želimo da se o našem narodu, o građanima Republike Hrvatske odlučuje u Briselu. Mi želimo da se ovdje, u našoj zemlji, u zemlji Hrvata, u Zagrebu, u glavnom gradu Hrvatske, u Hrvatskom saboru, odlučuje o našoj budućnosti i nigdje drugdje. I zato se borimo i zato ćemo se izboriti. Pitanje je isto dio čime to planirate ostvariti, stvari, pa bi bilo dobro da spomenemo s čime, ne sa čime, nego s kime. Znači, bitno je da sa ljudima ostvarujemo te stvari, jer jako dugo vremena je hrvatska politika rezervirana samo za neke određene ljude koji se njome bave a ne sa e, narodom odnosno sa svima nama koji to sve gledamo nekako sa strane pasivno i u biti se bojimo e, na neki način uključiti sebe u cijelu tu priču i izložiti sebe tako da e, nije s čime nego s kime sa vama i baš smo išli kad sam ja predlagao ove slogane za kampanju ja sam bio predložio koalicija s narodom i nekako cijelo vrijeme, cijeli mojim putem imamo da smo stvarno onako dio naroda, ja gdje god dođem, evo danas sam bio, u, smijemo i njega reklamirati u Fonsu, u Umagu, cijeli dan imam osjećaj da ja tamo nekako, ovaj, tamo sam i radio, tamo sam i održao par sastanaka i pripadamo tamo, mi smo krenuli iz, mi smo krenuli iz nekakvih privilegiranih pozicija gdje je nama sve nešto ostavljeno dano pa da sada se obukli košulje i bavimo se politikom, nego smo krenuli recimo sa ulice, odnosno sa neke... Ja sam obukao košulju jer mi je Kristina rekla da obučem košulju. Ja. Rekla je, hoćete imati Vidović košulju, košulja, kaj hoće, kaže, stavi košulju, nemaju u majci tamo, sad glumatite. ja, sam, ja. ja sam je obukao jer mi je žena opeglala, pa mi je bilo žao staviti na vratima. Ma, mo možda samo malo nadovezat se, Ivane. Ovaj, mi stvarno bez patetike smo jedni od vas, mali ljudi. Dakle, ja sam učitelj, radio sam kao vjeru 16 godina. I Božo Petro mi je prvi put 2019. došao u gimnaziju i nagovarao me da uđem u Nagovarao me da uđem u stranku, u most i ja sam rekao Božo, ma u toj politici je puno prljaštine, puno svega, a onda je Bože rekao, da, ovaj, dog, pusti sa to, ne. kaže, dog, kaže, takvi ko ti, gospodine Čistunac, vi nećete, ovi drugi hoće i onda ti drugi ti donose zakone, ti drugi upravljaju sa školstvom, odlučuju o obrazovanju tvoje djece i ti drugi sa svime upravljaju a ti nećeš, ne. Tako da e, treba se uključiti i pokazati im da nisu samo mamini i tatini projekti ti koji mogu uspjeti u društvu. Evo, mi smo mali ljudi koji isto tako smo vaš glas i borimo se za ono što mi vjerujemo. One ideale koje vi sanjate mnogi. Ok, ja sad listam sretno, sretno, hvala vam na tome svemu. Tražimo neka pitanja. E, Branimir me pita što mislite, može li HDZ ponovno dobiti vlast? E, mislim da je to, ajde ovako ću te reći, u postotku je to nekih 15%. Dakle, 85% da, da ne može. To je to. HDZ koalicijski potencijal mu je nikakav. Eventualno tu računa domovinski pokret. S tim da ako domovinski pokret skuži da ih je premalo, a mi mislimo da će ih biti negdje 4-5 zastupnika, neće biti više, E onda ako domovinski pokret skuži da oni isto s HDZ-om ne mogu u vlast, onda će se oni prikloniti to i drugim. A vrlo vjerojatno. Tako da HDZ je gotova priča i oni su gotovi. Oni gube ove izbore. Dosta ih je. Ne znam da li znate da 9 milijardi eura godišnje ukradu. To su procjene Brisela. 36 milijardi eura Plenković ukrade Plenković. Njegovi ljudi, je li koruptivna hobotnica u jednom mandatu. Pa sad zamislite što biste mogli napraviti sa 9 milijardi godišnje da se usmjeri jedne godine u poduzetništvo, jedne godine u obrazovanje, jedne godine u sport, jedne godine u zdravstvo. Gdje bi bila Hrvatska? Najjače mi je sada što HDZ ide sa, sa ovim brojkama i pokazuje kao jako dobro rastu brojevi i tako dalje. sa strancima ono. BDP nam raste 4,1%, uvezli smo 200 tisuća ljudi strane radne snage dobili smo rast BDP od 4,1%, koji većina nas nije nikada, koja većina nas nije niti osjetila. S druge strane, hvala se isto tako puno većoj potrošnji, puno već većim davanjima za umirovljenike i tako dalje, a država se nikad nije bila zaduženja. Plenković nas je zadužio za katastrofalne iznose koji će vraćati. Do sad je bilo naši unuci, a sad je već naši pravunaci koliko se ovaj e, zadužio. E, tu se naravno radi o nekakvim čudnovatim e, formulama e, inflacije i tako dalje. Generalno mislim da e, taj dio koji oni prikazuju kao dobar, igraju se sa statistik statistikom, vade brojke koje im odgovaraju i pokušavaju... A ljudi vide kako 100. žive, dakle, inflacija je valja 300 eura je skuplje sve i hrana, košarica i sve, dakle, ljudi vide da je priča gluposti. E, e, možete li surađi surađivati sa DP-om nakon izbora? Ne znam, teško, ali možemo prije izbora jer domovinski pokret na primjer u Rijeci se raspao i u Istri, ne znam jeste li vidjeli, njihov uvaženi akademik, doktor ekoloških znanosti, naš povratnik iz Sjedinjenih američkih država je dao ostavku jer je konsterniran da su postavili ovoga, kako se zove, ovoga Vilibora ovaj, koji je promijenio ime, kako se Sinčić. zove tog čovjeka, Sinčića <laughs> i ovaj... I, dvadesetak ljudi je izašlo iz domovinskog pokreta, iz rijeke, iz Istre, iz Pule i dali su podršku nama, Mostovcima našoj listi za Hrvatski sabor i rekli da, da je to gotovo. Tako da to je to. S druge strane morate znati da Imovinski pokret, oprostite, Domovinski pokret je politička opcija koja čuva tajkune Marija Radića Uh, on je tekun, elita, dakle Pavlu Vujnovca, PPD, mi smo s njima u ratu, jer se, mi smo u ratu s mafijom, mi smo u ratu sa svakom mafijom, u fajtu s mafijom, a oni njih čuvaju, čuvaju im leđa i... Mi nismo baš za suradnju sa sjenama. Mogu ja? Naravno, sam ovaj, pričam. U ja Ostu si, nisi u partiji, opet, nekoj da si u HDZ-u, ne može da govoriš. Ovdje opet pričam. moram reći da ja sam tu malo blaži nego Marim prema DP-u, zato što sam s njima i u Saboru. Ja nisam, ja nekako uh, smatram da su uh, birači i članovi DP-a, njihovi simpatizeri u biti uh, dosta slični uh, našima, samo o nekim stvarima ne razmišljaju toliko, odnosno neke stvari ne vide na taj način kao i mi i uh, ne bih imao osobno problem kada bi most bio u postizbornoj koaliciji sa DP-om uh, ja sam upoznao jako puno Krasnih DP-ovaca dobrih ljudi koji uh, su ili na nekom izvoru u njihovoj nekoj percepciji DP nije toliko uh, loš kao što je u nečem što mi znamo što, uh, što vidimo ali recimo jedan primjer koji je jako dobar uh, kada već govorimo o DP-u uh, tiče se Pave Vujnovca odnosno njegovog uh, njega i njih. Mario Radić i njegov suvlasnik u Pevecu, odnosno Peveksu, i e, Pavo Vujnovac i Ina zajedno otkupljuju petrokemiju. E, Pavo Vujnovac je prodaje Turcima. Nakon toga, dakle, mi svi, Ina je državna e, kompanija, mi svi dajemo novac za otkup e, petrokemije, koji onda Vujnovac e, izrazito e, puno novca zarađuje prodajem petrokemije Turcima. I onda taj isti Vujnovac uđe u Forte Novu i u Fortenovoj e, otkupljuje sve ove naše firme koje imamo, odnosno koji su nekada bili dio koncerna Agrokor. Nakon toga, kada pitaju Marija Radića kako je to moguće, kako nisu reagirali na to, Marija Radić govori pa bolje da je vlasnik Hrvat nego stranac, što ja se apsolutno slažem s tim da je bolje vlasnik Hrvat nego stranac, samo što je problem u tome što Pavo Vujnovac će tu firmu prodati za pola godine godinu kada to bude odgovaralo i ponovo će ići nekakvim Turcima, Kinezima i tako dalje. Onaj tko Znakovito mi je bilo isto, gledao sam podcast jedan drugi. Moramo smanjiti, skratiti odgovor, nećemo stići. Gledao sam drugi podcast, jedan radić govori tko otkupi belje, taj će okupirati baranju i to je istina živa znači tko otkupi belje okupirat će baranju a belje će prodati vidjet ćemo tko u budućnosti uglavnom ivan je mlad još dečko nema političkog iskustva ali da je upoznao te ljude sjena onda bi isto razmišljao vjerojatno ili slično kao ja ali nebitno ne moramo isto razmišljati i ja nikad nisam rekao vi u HDZ-u na terenu vi imate dobri ljudi vi imate ono po selima u nekim malim gradovima poštenih ljudi, ono koji su tu iz neke priče, dakle ne, ali ovo gore, pa to je, pa to je. i ne možete vi tu rast, ne možete ništa. Paolo me pita kako bi vaša stranka riješila liste čekanja pacijenata da to nije ulaganje u prijatni sektor kao što se to trenutno čini. Paolo, nemam pojma, ne bavim se temom, dakle, liste čekanja pacijenata. Ivan može nešto reći ako hoće o tome, ali mi u stranci imamo, naš predsjednik je doktor znanosti, psihijatar, imamo tim za dakle, lječnika unutar mosta, tu nam je i kolega Bekavac i mnogi drugi koji će biti saborski zastupnici i izradili smo i to. Tako da možete pogledati na, na našim stranicama program u kojem smo objasnili na koji način ćemo ovo riješiti, a ja vam u pravilu pričam samo o onome što je moja tema i gdje se osjećam dobro. Ali dakle možete pogledati na našim stranicama Ivan ako nešto želiš možeš pa... kratko nadodati evo i je dugo jer ima Pa hvala ti na pitanju i pozdrav. Vezano za liste čekanja. Uh, isto nije moja tema ja se time ne bavim previše ali kada sam imao presjecu, kada smo u biti uh, zahtjevali ostavku predsjednika odnosno uh, ravnatelja istarskih domova zdravlja uh, naveo sam i to da uh, je država krenula u potpuno krivom smjeru ministar beroš je potpisao sa privatnim poliklinikama ogromne ugovore ogromne cifre kojima se njima u biti omogućuje zapošljavanje puno ljudi iz javnog sektora znači iz ovih uh, javnih bolnica koje mi svi koristimo i za koje plaćamo osiguranje zbog kojih nam skida plaće a time im je moguće u biti privlačenje puno boljih puno, puno boljih kvalitetnih doktora kako to riješiti sigurno ne na način potpisivanja ugovora isto bi se tu pozvao na Bekavca, na on, je, on je predstavljao jedan jako dobar medicinski program ja ću ti ga poslati Paola pa ćemo ga proći skupa okay. da vidimo i tvoje mišljenje Pita čovjek, hoće li biti snimka oči sutra na mom Youtube kanalu, evo Ivan imaš svoje ovi te pozdravlja ekipa iz Umaga dobro Ok, Igor kaže da treba uvesti obvezno odlazak na izbore, slažem se da. E, poštovanje kako mislite gurnuti pametne, obrazovane kulturne ljude na radna mjesta koja odgovaraju njihovom stupnju obrazovanja, a ne ovako da su podcijenjeni i moraju bježati iz ove lijepe države. Mogu. Pa korupcija, evo ako mogu ja podnati, korupcija je problem broj jedan u ovoj državi nepotizam, ljudi se osjećaju loše, ljude je strah. Dakle, znate, imate slučaj jednog čovjeka koji je došao prijaviti se u obrovac na natječaj za poštara i bio je jedan jedini prijavljeni. Slušajte sad ovo, jedan jedini. I kad je došao tamo prijaviti se, onda mu je majsto rekao u pošti, jesi ti član hdz Onda je čovjek rekao, nisam. Aj daj, vrati se, ispuni pristupnicu, pa onda dođi, dobit ćeš posao. A on kaže, ali jedini sam se prijavio. Nema veze, Ispuni pristupnicu. I to je HDZ. HDZ močvara, HDZ je koruptina hobotnica i HDZ treba ugasiti. I čim mi njih maknemo s pozicije vlasti, 60% ćemo lakše disati. A onda ćemo uređivati sustav, recimo. Reku si, ajde, manje više poanta je prenesena. Ono što sam ja nešto još htio pridodati je u biti to da... Uh, politikom se bave uh, danas ljudi koji su uh, kao klinci ljepili plakate, bili su poslušni, podobni, onda su uspjeli, došli su na neka određena uh, mjesta u svojim strankama i sada vam se takvi bave politikom, a neki drugi pristojni kulturni radišni ljudi nisu imali vremena, nisu se htjeli baviti time i za njih u toj politici nema mjesta jer znaju za nešto drugo i nisu poslušni i baš zato, baš iz tog razloga mi, mi ja isto sebe smatram kulturnim i pristojnim, mi takvi moramo lupiti kontru i baš iz nekog dišpeta, iz inata baciti se u politiku i to ovisi o nama, ne možemo nikoga kriviti za to osim nas. Kristina pita kako je vaše mišljenje o pravu roditelja na odluku o vrsti školovanja djeteta, odnosno školovanja kod kuće ima nas koji bi drugačije obrazovanje odabrali za svoju djecu. Kristina, ja bi okrenuo pilu naopako. Ja razumijem, 16 godina sam radio obrazovnom sustavu, bio sam i razrednik, sindikalni povjerenik u školskom odboru i tako dalje. E, I u razgovorima sam s roditeljima koji su osnovali već udrugu, išli ste kod Fuksa i svašta nešto trudite se po slovenskom modelu i tako dalje. Dakle, unutra sam u temi sada ne otkriva previše, ali ja bi pilu potpuno krenuo napako. Kad bih ja bio ministar obrazovanja, znaš, znaš, što bi ja onda rekao, Kristina? Ja bih rekao, u našim školama će se poučavati djecu svim onim vrednotama na kojima počiva cijeli svijet. A ako netko želi učiti svoje dijete da sa 13 godina, 12, 10, 8, 5, može reći da nije muško nego žensko, da nije žensko nego muško, da je u stvari zaljubljen u stablo, on ima na to legitimno pravo, ali doma. I onda to neka priča djeci kući. A u školi će se podučavati sve ono na čemu je opstala cijela naša civilizacija. Dakle, ja bi njih lijepo poslao kući. Pa demokracija je, vi ne možete roditelju, nažalost, jeli, ali vi ne možete utjecat na roditelja da on svoje dijete doma ne govori, ne znam, da je zaljubljeno u staklo. Ne, dakle, ne možete, ali u školi se neće podučavati nikakva rodna ideologija, nikakve gluposti, vok agenda, nikakvi, ne znam, klimatske talibanstvo. Dakle, eto ne. Kad bi mi bili na vlasti, kad bi ja bio ministar, onda bi to tako uredili. Nemo šta sve si rekao, ti si bio obrazovanju, ja nisam sad. Ne, dobro, rekao sam nešto u ekologiji. Kaže, udari po džepu. Pa da, mislim čim udarite po džepu onda e, kaže što mislite o statusu medicinara, deficitarnom zanimanju kod nas, zašto nam odlaze stručnjaci, možete ivane, zašto nam odlaze stručnjaci, zašto je izjednačena plaća stručnjaci doktora, zaštitara. Nalazimo se na tržištu ponude i potražnje i stručnjaci nam odlaze zato što je negdje drugdje bolja ponuda nego kod nas, a radi se o toliko važnom dijelu segmentu hrvatskog društva kao što je zdravstvo da mi makar nam to bilo mjesto gdje ćemo lupati najviše love moramo tu osigurati uvjete za naše stručnjake da ovdje ostanu školovani su u hrvatskoj imamo odlične besplatne fakultete u njih se već uložila ogromna lova i, i medicinskim sestrama liječnicima i onima koje privlače tržište nekih drugih zemalja, mi kao država, bez obzira na to koliko će nas to voditi u minus, moramo osigurati uh, takve uvjete. Uh, evo, nakon što smo malo protresli ovaj IDZ, Istarske domove zdravlje, oni su pokrenuli kampanju u kojoj nude brutalne bonuse, u kojima nude uh, stanove, stambeno zbrinjavanje i tako dalje. Nažalost, uh, mislim, nažalost, uh, vidjet ćemo kako će to ići, za sada se nije puno toga odvilo, ali recimo da je to nekakav smjer uh, s kojim mi možemo biti zadovoljni. Uh, naravno, sad neću ulaziti u detalje tog IDZ-ovog, nije to nešto bajno nekakvo, Uh, savršeno rješenje koje, koje se prošlo u detalje ali mi jednostavno moramo i onima koji već rade u sustavu i onima koji dolaze u taj sustav osigurati uh, uvjete zbog kojih oni nikada neće mijenjati uh, ovaj raj na zemlji i odlaziti u švicarsku već će ostati ovdje i ovdje raditi i, i imati sve uvjete kao što imaju tamo koji... dakle uh, ivan kaže vi samo blatite druge stranke nećete na taj način dobiti izbore to je notorna neistina i laž mi smo najkonstruktivniji oporbeni klub u hrvatskom saboru uh, dakle, blatom se bacaju drugi, e, oni koji četiri godine na skleveću lažu preko različitih, ne znam, e, medija, televizija, opet od ovih tajkuna i Vujnovca i Radića i tih, e, ti momci koji su 90. godina mogli biti hrvatski branitelji da su bili malo hrabriji, ali nisu htjeli stati na branik domovine. Ja sam tada imao 10 godina, dakle, ja s 10 godina u rat nisam mogao, ali oni jesu. I oni nisu htjeli rad, a danas su veliki domoljubi prsa i poplavila, dakle opet fejkeri. I znate kad govorite istinu da vi ne blatite nikoga, vi samo govorite istinu. Tako da. Ivana ja bih isto dodao jednu stvar, teško je komentirati ono što se događa i teško je reći što bi mijenjao ako ne daš kritiku nečemu što je. Tako bitno je dati i kritiku i dati i prijedlog tako da ta kritika i to recimo što, što si napisao oblačenje je uh, jednostavno usporedba sa trenutnim stanjem i onim budućim stanjem koji se, koje se uh, predlaže. Da, ja ću sad ljudi malo, nismo još dugo s vama, jedno 5-6 minuta, malo ću scrollat, vidim neki mi postavljati ista pitanja, pa to ćemo samo scrollat, jer ne možemo odgovoriti svima. Pa možemo. Da, Ali, da, evo, ovaj, ma ne, brate, znači ovako. Ne bi bas bar pula. A, da, to malo, malo bas bar pula. To je naš kafić, to je dobar. Da, bad, šta bad. To, to trolaju, to trolaju, to no, tvoji. No, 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 no. to su naši. Ne, su no? Nisu, nis. domaći. Domaći, da. Domaći i to je jako dobar kafe, ali ne bi mogli s pupovcem. Nikako, šta mi, koji pupovac, ba? koji etno biznis mene, pa nismo mi HDZ, to plenke ide sa pupovcem, to je njegov drug. je naš. Kaže, e, vi ste li rati na oporok uništene hrvatske industrije i ovisnosti u turizmu? Da, mi smo svjesni da je turizam naš blagoslov i prokletstvo i da ne do bog dragi da nam se dogodi neki nered. BDP nam se najviše puni, dakle proračun preko turizma i ne želim ni zamisliti što bi nam bilo, što je bilo državi. I zato je Most jasno rekao da obiteljski OPG-ovi bi trebali biti temelj, temelj našeg društva. Dakle, naši proizvođači, mala obiteljska gospodarstva i zato smo tu isto donijeli niz mjera s kojima ćemo jačati baš obiteljsko gospodarstvo. A što se tiče industrije, nemoj mi maknuti da se sjetim drugog pitanja. Što se tiče industrije, ovako, kod nas je jedna kardinalna greška. Mi imamo jedan manjak kapitala, odnosno imali smo manjak kapitala u jedno prošlo vrijeme i počeli smo se baviti izvozom primarnih proizvoda, pa mi izvozimo debla talijanima koji tamo naprave namještaj, onda mi iz Italije kupujemo namještaj novce i kapital koji smo dobijali iz fondova i razno raznih strane smo utrošavali na kupovanje socijalnog mira tako da mi svi dobijemo neke umirovljenice da dobiju 100 eura za božić pa se tako potroši novac koji se može iskoristiti za gradnju nekakve tvornice odnosno nekakve pilane i nekakvog tvornice namještaja gdje bi onda naša drva ostajala kod nas i proizvodila se ovdje naravno da za to postoji tržište jer je jeftinije drva ovdje uzeti preraditi i napraviti namještaj nego ih ovdje uzeti izvoziti u italiju onda ih kupovati iz italije tako da e, za to postoji ekonomsko uporište, a upravo zbog takvih stvari mi jesmo ovisni o turizmu koji je, kao što je Marija rekao, i blagodati prokletstvo s tim da e, turizam je po meni jedan od najvećih potencijala koji mi imamo i mi moramo prestati biti kao građani. Ja dolazim iz Istra, iz Umaga, moramo prestati biti statisti u turizmu i moramo prestati promatrati kako se turizam oko nas događa. Takav je nam je turizam samo zbog toga što velike korporacije posebice velike turističke firme kreiraju svoje zakone tako da oni odgovaraju njima a ne narodu. Tako da E sad ću ja ajde, ajde. na ovo pitanje govoriti. Možeš? Daj na smise malo čeće. Znači na ovo tu. Ajde. Dakle, smatram da bi se koalicija trebala raditi prije izbora da, glasa, da glasači znaju za koga da glasuju, a ne nakon izbora. Naprijed glasam za Mosta, onda Most ode u koaliciju s nekim za koga nisam glasao. E, ja mislim da ste u potpunu krivu. Dakle, jel vi imate povjerenje u nas, u Mostovce? Imate. Jel želite da HDZ padne? Jel želite da HDZ padne? Ili vi šta, vi želite da MOST podrži HDZ. Ako mi sad kažemo, nećemo ići s HDZ-om, nema tih para ovoga svijeta. Zatucite me na cesti. Na cesti me zatucite ako budemo išli s HDZ-om. Je li to ok? I ako vam ja kažem, dakle, da idemo srušiti HDZ, koruptivnu hobotnicu, i da ćemo ići samo s onima koji će reći da je obitelj svetinja i neće nam rodnu ideologiju uvoditi, dakle, u naše društvo. U čemu je problem? Dakle, što, što vama sad tu nije jasno? Pa ko zato digne ruku, to je to. Želiš nam dodat nešto? Nešto je. Ma nisam ne, ljuti, je. Se. Pa ne, čekaj, se Kako mislite raditi na poratku diaspore? Ovo mogu ja dijasporu. Ajmo ješ, ali onda ću ja nešto isto kratko. Ajte, ajte. Uh, ja smatram da je povratak hrvatske dijaspore nazad u Hrvatsku uh, pitanje uh, svih pitanja, odnosno sigurno top tri hrvatska interesa. Uh, time se rješavaju mnogi problemi poput uvoza stranih radnika. Mi imamo danas u Južnoj Americi uh, 250-300 tisuća ljudi koji bi momentalno došli, koji žive tamo od 100-200 dolara uh, mjesečno, ali nikada uh, naša politika nije te ljude htjela privući zbog toga što ti ljudi ne bi bili poslušni, nisu odrasli u određenom sistematiku Temu kakav je kreirao poslušnike u Hrvatskoj i baš zbog toga je jedina kontra koju mi možemo udariti je vratiti te ljude doma. Ne samo južnoamerikance, nego i ljude koji su izgradili svoje karijere i u SAD, u Njemačkoj i u Minhenu, vašem, Austriji, Australiji i tako dalje. Ne, ništa reći, svaka čast. Ok, idemo dalje. Paula će pogledat. Luka, pozdrav. Ravetić. Pozdrav ekipi. Mislim ga dugo vidio. Dobro, evo ga, mi scrollamo dalje, glamo. Pozdravio bi sve, ali Marin vrti brzo. Već sam rekao, polako vidi koliko ljudi, brate, hmm. koji Morat ćemo produžiti ovo. Mm -mm. Ne možemo. Moram poslije još s ljudima u drugoj grupi. E, što mislite o SDP-u, kolika je njihova snaga na ovim izborima? Ne znam. Milanović je to odigrao za njih. Mi smo prepostili da će to tako biti. On je tu da diže ljevicu. E, Milanović je... E, možda će se razočarati, to je moj stav o njemu, on je sjemski blizanac Andreja Plenkovića, samo znate ono, u stvari bolje da ne znate, dobar i loš policac, jeli? I onda kad vas odvede neko u stanicu, onda ja je je dobar policajac, Jan je loš. I onda Plenković glumi kao dobrog, a Milanović kao lošeg policajca. Koliko god nam mi je Milanović možda simpatičniji, to je ekipa, ne znam znate li da su oni deset godina bili zajedno u Briselu, da su radili zajedno u ministarstvu, da su obiteljski umreženi, i to vam je, ja bih rekao da Milanović ne postoji bez Plenkovića, Plenković ne postoji bez Milanovića. I zato će i jedan i drugi sve napraviti da taj drugi ostane na vlasti. Kako bi onda on mogao zadržati pozicije moći. I vi ćete se sjetiti ovog mog razgovora jednom kada nestane, a dao Bog brzo, jedan ili drugi, nestaće i onaj drugi. Uh, ja bih rekao uh, i možda i poentirao uh, ako ćemo brzo uh, završavati. Ne, ne, Što ne, se priče priča a ja smatram da je SDP ano, kao špi, i sve ne. ostale lijeve stranke uh, u Hrvatskoj su uh, izdali lijevu ideologiju, odnosno oni su se totalno prebacili sa neke lijeve ideologije, nju su napustili i onda nisu znali čime će se baviti jer su se našli u društvu kapitalizma, čisto krupnog kapitalizma u kojoj više nisu smjeli iznositi neke svoje teme, to smo vidjeli kad je SDP bio na vlasti, uh, odustali su od svojih tema i zbog toga se oni sada bave volog politikama, zbog toga se oni sada bave ovim glupostima, jer jednostavno nemaju što drugo. Koriste osjećaje ljudi i tak dalje. To je moje mišljenje na SDP-u. Vjerojatno najgora vlada u povijesti Hrvatske, koja je bila predvođena Zoranom Milanovićem mm -hmm. po svim ekonomskim pokazateljima. Vlada koja je napustila ljeve politike, ja bez obzira što sam u Mostu, ne smatram sebe ekonomski u potpunosti desno orijentiranim mm -hmm. likom. Ne razmišljam na taj način. Smatram da je u današnje vrijeme potrebna doza lijeve socijalno osjetljive politike, pogotovo kada se Ide u kreirati zakoni koji ne smiju pogodovati velikima, koji tako često njih kroje. Pa dobro, I... mi to imamo, što? Pa mi imamo to da ti, ko ti piše zakon o pomorskom dobru, ajde nećemo imati na to, ali velike hotelske korporacije ih pišu. I to je, i to je jedna sramota koja, koja nema veze sa ljevim politikama, a... a određeni ljudi se busaju u prsa tim svojim politikama, pozivaju se na određenu toleranciju, pozivaju se na nekakvu uključivost, a, a to su biti jeftini trikovi. Zašto bi ja, zašto bi ja bio a, tolerantan, odnosno ja jesam tolerantan prema svima, ali zašto ja ne bi imao svoj stav o nečemu, a, o nečemu što mislim? Kako je vaše mišljenje Ivanu Turudiću? Loše. Ajmo dalje. Ajmo, a ne možeš, Ok. A... Evo, tu ljudi pozdravljaju, zahvaljuju od referenduma, tu zna. Hvala vam svima ljudi na donacijama, stvarno vam hvala. Rekao sam isto, nazvao sam vas ogroman broj, nisam sve još stigo, ali do izbora ću vas nazvati, zahvaliti vam se. Nije tu samo stvar novca gdje vi stajete uz bok onda meni i našoj zajedničkoj borbi u cijeloj toj priči, nego je tu stvar simbola gdje vi pokazujete da kad narod stane uz nekoga uz čovjeka, to nadilazi onda onu stranačku mašineriju i ne znam, taj kuni, oni skupljaju lovu, ne znam, u torbama i elite im davaju pare, a uz nas je narod. Hvala vam na tome, puno vam hvala. E, Nenad Matana, Matana odblokirat ću te, evo, obećajem. Kad si tako lijepo došao, dao li si truda i došao ovdje, moram čovjek odblokirat, šta ću. Bo, svaka čast. Koji je vaš stav prema tajnim društvima ne, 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 nemam pojma nismo ni raspravili kakav je naš stav prema tajnim društvima, osim što ih ne volimo, jeli ne. Mi volimo da je sve otvoreno i javno. Zapisničari, ne znam kako je to. Zapisničari upitnik. Ne znam, sad, ne znam uopće na što se to misli. Porezno nekretnina. Hoću ja. Ajde, Ajde porez na nekretnine ovako. E, Niti nit jedna stranka i čovjek vam prije u predizbornoj kampanji neće govoriti da e, je porezna nekretnina dobar. Ali što bi se dogodilo kad bi uveli porez na treću i četvrtu nekretninu. E, momentalno bi vam pale cijene nekretnina zbog toga što bi, e, što bi e, držanje tih nekretnina postojalo skuplje pa bi ih ljudi prodavali i time bi nekretnine bile jeftinije, a smatram generalno da je porez na imovinu, odnosno što u to spada porez na nekretnine, da je jedan od naj, recimo, poštenijih poreza. Tako da ja nisam protiv, čak bi rekao evo da sam i za. Ma mislim, znate šta razlika kad neko ima jednu kuću u kojoj živi i eventualno ne znam jednu vikendicu negdje u koju povremeno ode i sve je to skromno i razlika je kad čovjek ima šest stanova, četiri vile i ne znam šta, koji, pa, ne, pa nego šta ne ga treba oporezovat, opore, opore oporezivat. oporezivat. po tome. Nego čekajte samo da odgovorim na ovo pitanje, pa ti odgovori na ovoj Pauli kao ljudi koji su bili dio navijačke subkulture koje je vaše stavlište u pirotehnici na stadionima. Reći vam ovako, dakle, ja stvarno mislim da za jednu dublju analizu i znanstvenu analizu je ta zašto se od navijača radi curice i zašto se od navijača koji su simbol viteštva i muškosti pretvara ih se u kazališnu publiku i ja sam protiv potpuno modernog nogometa i protiv toga da ljudi dođu na tribine pa se ponašaju kao da su u kazalištu. Idi u kazalište, vrati u kazalištu, znamo kako se ponašamo. No, par, A, no party. <laughs> Apsolutno. A s druge strane, naravno da ne treba sad na stadion donijeti, ne znam, puške i tehniku neku pucat da, da se no. ljudi ozlijede, ali baklje, vrate, normalno. Paula, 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 Paula. Paula, te samo ova stručna pitanja, ona se je pripremila. Paula je, je spremna. Ga. E, smatraš smatraš da Istarska županija pruža mladima dobar i kvalitetan život u svim segmentima. E sad se maknulo. Ako ne, zašto i kako bi to riješio što bi promijenio. E, smatram, ja smatram generalno da, istarska, da je u Istri lijepo živjeti, ja obožavam živjeti u Istri i smatram da je to dio Hrvatske u kojem je možda i najljepše živjeti od svih. Ali uh, to je splet okolnosti što ne znači da, uh, da život Maš, u Istri uh, ne može biti puno puno bolji od onog što je, primjerice uh, ja imam uh, evo, iznad prosječnu plaću, živim sa ženom i meni je gotovo nemoguće kupiti vlastitu nekretninu, istovremeno u nekim drugim državama. Postoje mjere kojima se mladim ljudima u, u slučaju da dobiju dijete, da se, da kupuju stan, država otplaćuje dio kredita odnosno ponekad čak i sam, samu glavnicu kredita, tako da postoje puno puno rješenja i puno mjera koje se mogu provesti. Stvar je volje stvari samo volje, Dakle, ja sam ušao u most isključivo, odnosno jedan od razloga zbog kojih sam ušao u most su bile obiteljske politike i ja smatram da mladi danas trebaju pomoć u kupnji nekretnine. Prije ono kad su naši djedovi, moj tata i djedovi kad su kupovali stan, kupili su ga od par godina plaće i danas možemo raditi cijeli život, nećemo odplatiti kredit i to nema nikakvog smisla. Sutra ćemo vam oprosti Ivane predstaviti Petra Mandić, one treće na listi, autorica naših demografskih mjera i demografskih politika. Pustit ću vam je da priča i e, pa možete pitati što go želite. Prosti. Kaže, netko mi je napisao, možda zato jer ste rekli da ćete ići sami prije izbora, dakle nikada ne možete sve ljude zadovoljiti. Dok smo išli sami, savi, onda su rekli evo ga, elita, pametnjakovići, klub doktora znanosti, najpametniji, misle da su samo oni za sabor, da nitko ne zna nego oni. E onda kad smo išli sa mostom konzervativcima, sa suverenistima konzervativcima i nezavisno listom mladih, a sad zašto ovo? Za, dakle, ok, da, da smo htjeli svidjeti se svako prodavali bi sladoled. E, pa znaš šta ajmo no, ovako, a ne možeš, brate, ne, znaš no, koliko je ovo, tri sata, brate, vidio, vidio. Ok, ne, e, ne možeš. Ajde, daj bar nekako, koje nismo ni blizu. Mislite da SDSS ne smije biti vladajuća stranka, normalno da ne smije. SDSS ima nepravedan način koji je diskriminatoran prema drugima dobio osam zastupnika i oni ne bi smjeli biti ti koji odlučuju tko je na vlasti <laughs> smatraš li plenković stvarno gura hajduk <laughs> matko e, dakle ne mislim ja sam navijač rijeke i mi svi koji smo navijači pogotovo mi koji smo u mladosti bili malo vatreniji navijači mi znamo e, koliko nas ljuba prema klubu uzme a ja sam čovjek koji ti otvoren koji ono što mi je na umu to na drumu i twitao sam za vrijeme, lajk, like, prijenosa i još sam dobro i prošao. Tako da, mislim da u hrvatskom nogometu je puno nepravde. Mislim da mafija drži određeni dio i sudačke organizacije i nogometnog saveza i tu će trebati čišćenje, isto pravo napraviti, ali doći i to vrijeme. Eto, otprilike. Ivane, možda, ne znam, poruka je neka. tamo su ih bilo. Pitate zašto si ona to napisao. Što god moja napiše neće biti čak zadolja. Tako da, to, nema što i to nema što u što... Bio je u afektu, da ti ja odgovorim. Ja još, ne, još, ne, imam, ja još može imam strpljenja. Ne, ne možeš što nikako. A, može. okay. Ajde, brate, evo ga, dvije minute za tebe. Vidi, ovo je. Šta, šta ćeš da kažem? Evo, što go želiš? Aha, ajde, a, a, zanimljivo će mi biti čak odgovoriti na još koje pitanje. Ajde, sad mi zanimam. Hoće li moz gurati NK Uma kada osvoji poziciju? pa evo ja neću, neću ništa, neću ništa uh, govoriti na tu temu generalno nam je sport u katastrofalnom stanju pogotovo amaterski sport uh, moći će gurati sve klubove a ne samo nk umag uh, pa će od toga imati koristi i nk umag uh, dakle danas, danas sport ovisi o, o, o ludom entuzijazmu ljudi koji se bave time tamo sam među njima i nažalost i na sreću i ja a ne postoji sustav koji bi takve stvari regulirao ne postoji sustav koji bi recimo dao e, olakšicu na porez na dobit odnosno koji bi oslobodio privatne firme od plaćanja poreza na dobit ukoliko bi one e, financirale amaterske sports, kl, sportske klubove E, tako da tu ima isto ogroman broj e, mogućih mjera koje je potrebno provesti, sve je stvar volje i ja smatram da je sport uz obitelj isto tako jedan od top tema i da sport u Hrvatskoj moramo puno više podržavati i puno više, e, više ga dati. Što mislite o Pernaru? Pa Pernar je zabavan. E, zabavan je, s njim se gotovo nikad ne slažem, ali ajde, lijepo ga je pratitono zabavan TikTok i, i, razni, razni ovi drugi skečevi. Kako most stoji u Istri, Bićemo uh, bit ćemo iznenađenje izbora uh, kako god završilo, ali, ali ljudi će, bi, ja mislim, biti pozitivno iznenađeni. Uh, 45 minuta, brojte, Ajde, daj mi još jedno pitanje. Ajde, gotovo, ne, dosta. tamo, pa nisam čekao se na pola sata, tu da 45 minuta traje. Pa, Zatvorili su mi učkoj. Evo ga, ne bio. Pozdrav, dečki, na vašoj strani. Znate li da su ankete pola automatsko krojenja javnog mijenja? Znamo, ne samo Jel, ankete pratili. nego i, Jel, i razno, razne, razno razne novine, odnosno evo recimo Šeksov nečak kupio je glas Istre svaki dan je na naslovnici Plenković, to je isto dio oblikovanja javnog mijenja i konstantna hvala nažalost kada sto puta nešto ponovite laž postaje istina, tako da HDZ to zna. Plenković je na toj temi magistrirao tako da, tako da to mi moramo ostati dovoljno pametni, dovoljno sposobni i slušati svoj savjest, slušati sebe, birati srcem, naravno i razmišljati ali birati srcem i onda će biti sve dobro odnosno bit će onako kako neko moćniji od nas želi a, a ako je to što on želi onda neka tako i bude. Dragi ljudi ovako ću vam ja reći, dakle sedamnaestčetiri su izbori mene ti jedna mudra osoba naučila, ali ne govorim sad ovo za tebe nego za mene jer ja to griješim Sad na, Ivan je prvi, već sutra ću biti reći, Bože kako je dobar s Petrom, ono Lukom Mjakopović, ali Ivan uvijek Ivan je momak jak može pro, probijamo led. Ovaj, Nemojte mi zamjeriti ako samoj mi zamjeriti brate. O, sam o, mi napad, ne, ne, ne čekaj dobro. <laughs> ovaj jedna osoba meni najdraža rekla mi je moraš uvijek imati osjećaj za mjeru i za kajanje. To je ono kad ja krenem govorit pa ne znam stat, ali dobro, napredujemo, da, rastemo tu. To si ti naučio nakon četiri godine iskustva, ja ću četiri godine goriti pa ćemo onda naučiti mjeru putem. Može, može, Ovo sam ja sebi govorio. Da, da, da. Dragi ljudi, Ivan Vidović, naš mladi čovjek, drugi na listi Mosta, osma izborna jedinica. E, sutra mi je ovdje u istom ovom vremenu u 21 sat Petra Mandić, članica predsjedništva Mosta, majka petero djece, visoko obrazovana žena, poduzetnica, bila je predstojnica ureda Boži Petrovu kad je bio predsjednik Hrvatskog sabora, e, ima svoju tvrtku, sjajna jedna, žena i radujem se da je sutra sa mnom ovdje, da ćete upoznati. Preporučam svima da se uključite live u 21 sat. E, nevjerojatno snažno imamo listu Mosta u osmoj izbornoj jedinici i vjerujte mi da koga god zaokružite ne možete pogriješiti. I zato sam sretan da je iza mene, odmah kao drugi, Ivan Vidović i slobodno ga možete zaokružiti, nećete pogriješiti. Svako dobro vam želim i obilje Bože blagoslova. Pozdrav svima, hvala na dolasku.